Koliko puta dnevno razmišljate o hrani koju jedete? Kakav joj je okus, kakva zdravstvena i nutritivna vrijednost, koliko je sigurna za vas i vašu obitelj? Mi u Osatini proizvodnji hrane pristupamo na vrlo odgovoran i sustavan način, budući da svakodnevno ulazimo u milijune domova. Povrće i voće proizvodimo pod brendom Vego. Stakleničku proizvodnju i proizvodnju na otvorenom temeljimo na najmodernijoj tehnologiji, održivom razvoju i korištenju energije iz obnovljivih izvora. Rezultat svega je voće i povrće vrhunske kvalitete. Našu kvalitetu prepoznali su i najveći domaći i inozemni trgovački lanci s kojima rastemo iz godine u godinu, čime smo dobili priliku plasirati svoje proizvode u 14 europskih zemalja. Rezultat našeg znanja, iskustva i predanosti Vego su proizvodi nastali u Hrvatskoj. Stoga za sebe i svoju obitelj birajte svježe, odaberite hrvatsko. Vego proizvode.